bila prva crta obrane prema neprijateljskim položajima koje smo prije snimili i vidjeli. Zove se Grmari. Ovo smo koristili, ovu šumu, kao štit da bi što neometano, neopaženo od strane neprijatelja mogli doći što bliže njima, da izviđamo znači, njihova kretanja i kakve su njihove aktivnosti. Nažalost, 29.11.1991. godine, tu 10 metara sjevernije nego što se sad nalazim, poginuo je naš zapovjednik Predrag Morić, dečko koji je bio zapovjednik voda. Koliko se sjećam, rođen je u 12. mjesecu, znači još nije bio napunio ni 21 godinu, ali eto, posjedovao je jednu ljubav prema domovini, posjedovao je jedno vojno znanje jer je završio ŠRO u Bileći i stavio se na raspolaganje, znači sa svojim znanjem vojnim i svojom pojavom i ljubavi stavio se na raspolaganje i vodio je vod Pristeg koji je činio gospodin zapovjednik Predrag Morić, tada dozapovjednik satnije Dobra voda, pokojni Ive Pešut, nažalost preminuo operaciju Oluja, i Luka Ceranja, isto pokojni, ali je eto preminuo prirodnom smrću, su toga dana krenuli od Svetog Nike tim brisanim prostorom ovaj šumarak kako bi izviđali neprijateljske položaje. Najvjerojatnije su ih zamijetili, otvorili su nasumičnu pješačku paljbu. Koliko me pamćenje služi, to je bilo negdje između podne i 1 sat i nažalost pokojni Pego u toj vatri neprijateljskih pješačkog naoružanja je zadobio proslijednu ranu i točno u srce. To sjećanje, kad smo ga izvlačili, tu je bio vinograd, jesen je, lišće je bilo, kako smo ga vukli za ruke, on je ležao na leđima, taj potisak tog lista od vinograda mu je izbacivao zrak iz pluća, imali smo osjećaj da je živ, da nam nešto govori. Noseći ga preko zidova koji su bili na vrhu zagrađeni zdračom, stavljali smo mu ruke pod lice i da ga ne očeprlja, da nam ostane uvijek lijep kakav je bio. On je bio pojava kao osoba, mladić, figurirao je sa svojom elegantnošću, sa svojim stilom. Bio je nešto, ja kažem, da stalno ponavljam, taj dečko nažalost je poginuo na samom početku rata, da ga je gospodin možda poštedio u tom trenutku. Njegova vojna karijera bi bila velika jer je bio 100% vojnik. Nažalost, eto, desilo se tako. Možda i njegova pogibija je možda spasila neke naše živote jer nismo više išli onako kako smo na početku mislili da nam niko ništa ne može. Malo smo se zamislili i više smo se možda poslije njegove smrti znali čuvati, štititi, nepotrebno se ne izlagati pogibiji, mada je svega toga bilo, a uistinu sigurno smo se zamislili. Ja osobno sam duboko vezan uz njega kao zapovjednika, moja je generacija, moj je školski prijatelj. Zajedno smo od 1. do 8. razreda išli u isti razred, tako da je meni nešto posebno i stalno sam i dugo vremena, ono ratno vrijeme nije bilo ni struje, znao sam paliti sviću i čekat ga da će mi doći, da će mi se javiti, međutim, eto ne. I tad, to je prvi trenutak, iako je rat Pristegu trajao od 3.10. aktivni rat što se tiče svakodnevne pješačke vatre, tad smo prvi puta osjetili da rat nosi žrtve i to je trenutak gdje je nama, svima hrvatskim braniteljima, zaleđena krv u žilama i gdje smo bili svjesni da rat nosi posljedice, nažalost i žrtve. Prekinut je jedan mladi život koji nije ni krenija praktički sa normalnim životom, sa stvaranjem obitelji, zato što je samo želio braniti svoj dom, svoju kuću. Nažalost, evo tu je 300 metara od ovog mjesta, ni toliko je njegova kuća, njegov dom.